A krenula nam je nova skupina, vidjet ćemo sad ovdje ko će biti najbrži, dosta je jednačeno, dosta je napeto, teško je sad tu, ali evo ga, čini se da ipak to peta staza se probila na kraju, to je i Jana Radušić, vidjet ćemo je li možda došlo vrijeme za prvu utrku. Evo ga, krenula nam je i treća skupina. Pratimo sada sve staze tamo. Ovdje ima više klubova nego u prošloj skupini. Tamo četvrta, peta staza djeluju najbrže. Vidjet ćemo ko će se tu probijati. Ali sada se prva staza probija. Stiže i Jana Radušić iz Ultre. Ona se ovdje probija, ali peta staza ipak Radušić na kraju.